Na području Posavine u blizini Savske obale u jeku proljetne sjetve, poljoprivrednici su sve ogorčeniji jer zbog zaostale vode ne mogu u svoja polja. Proljetna, ali i jesenja sjetva u ovom dijelu Posavine je zbog toga upitna. Na području općine Orašje na poljoprivrednim površinama udaljenim 2 km od Savske obale zaostale vode se ne povlače i onemogućavaju bilo kakve radove. Nećemo moći ući u parcele sigurno još naredni 15-20 dana, a to je već izuzetno kasna sjetva. Na području općine Domaljeva stanje je još teže jer su pod vodom još veće površine. Već kasnimo neke 20 dana sa sjetvom, a nećemo moći ući ni naredni 15 dana u njive i polja gdje nam je još voda izdana i polako se cijedi. A najteže je na području općine Odžak gdje strada i jesenja zasada. Ove godine nas čeka jedna od najgorih godina poslije poplave. Ne vjerujem da će se daljna sjetva obaviti jer ovaj dio površina koji je zatečen vodom najmanje za mjesec dana neće se prosušiti, neće moći sa svojim traktorima ući obrađivati. I evo već godina imate opet 15.000 maraka štete što ne mogu na vrijeme posijati i što im je pšenica pod vodom. Najveće štete trpimo mi, poljoprivredni proizvođači, a nemamo pomoći ni od kakve institucije da sada spasimo ovo što se spasiti može. Ustajala voda koja sve više zaudara prijeti novim nevoljama uz sve druge neprilike, tako da mnogi poljoprivrednici namjeravaju da odustanu od ovogodišnje proizvodnje koja im samo povećava gubitke.